Sredinom idućeg tjedna trebala bi započeti realizacija više od 4 milijuna kuna vrijednog projekta izgradnje nove biciklističke i trkaće staze na Osječkoj promenadi, na potezu dugom 1,5 km od spomenika Picassu do mosta Franje Tuđmana. Proširiti će se na taj način i pješačka površina na samoj šetnici, jer biciklistička i trkaća staza bit će izgrađene na povišenom dijelu promenade, iznad same šetnice, a bit će dovoljno široke za dvosmjernu komunikaciju. Biciklistička staza imat će za podlogu asfaltne, a trkaća sintetičke materijale, takozvani tartan. Ovog prijepodneva u Osječkoj gradskoj upravi potpisan je ugovor o izvođenju radova, a izvođač se obvezao dovršiti ih u roku od 60 radnih dana, pa bi Osječani u novom sportsko-rekreativnom sadržaju mogli uživati već početkom rujna. Održana je početna konferencija projekta energetske obnove i korištenja obnovljivih izvora energije u zgradama javnog sektora za 12 grada na području Osječko-baranjske županije. U tih 12 grada ulaze osnovne i srednje škole, domovi zdravlja, te kao najveći projekt u ovoj fazi energetske obnove opća bolnica Našice, obnova koje će stajati 11 milijuna kuna. Ovaj projekt sufinancira Europska unija sa 60%, a ostatak Osječko-baranjska županija, pa će vrijednost radova za svih 12 grada iznositi 34 milijuna kuna, a očekuju se uštede energije do čak 70%. Time se nastavlja pozitivan trend kada se radi o energetskoj obnovi, a do 2021. godine Osječko-baranjska županija imat će ukupno 54 energetski obnovljene zgrade, na što će se utrošiti oko 180 milijuna kuna, što je čini najuspješnijom županijom u Hrvatskoj po povlačenju novca iz europskih fondova. Po 26. put proslavljen je dan općine Popovac. Prethodno razdoblje obilježio je niz komunalnih projekata, a jedan od najvećih realizira se sredstvima Osječko-baranjske županije. Radi se o gradnji ceste Popovac-Kamenac. Vrijednost investicije iznosi 7 milijuna kuna, a prometnica bi 2020. trebala biti puštena u promet, što bi moglo turistički otvoriti općinu Popovac, jer će njome dobiti spoj prema Kneževim vinogradima. Od investicija koje financira Osječko-baranjska županija ističe se još i obnova Doma kulture u Branjini, vrijedna 400 tisuća kuna. Ostali projekti koji su u općini Popovac u tijeku su postavljanje javne LED rasvjete u samom Popovcu, a neprekidno se ulaže i u redovno održavanje komunalne infrastrukture, od nogostupa i cesta do postavljanja opločnjaka na groblju. Obilježavanju dana općine Popovac nazočio je i župan Ivan Anušić, koji je rekao kako je od početka njegovog mandata i županijskog proračuna u ovu općinu uloženo 8 milijuna kuna. Poljoprivredni institut Osijek u suradnji je s partnerskim poljoprivrednim institutom Marton Vašar iz Mađarske domaćin međunarodnog putujućeg seminara o ozimoj pšenici, koji je po prvi puta održan 2007. godine u Turskoj i od tada se održava svake druge godine u različitim državama. Inicijatori ovakvih međunarodnih stručnih skupova o agrarnim temama vezanim prvenstveno uz pšenicu su Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva Turske te dvije ugledne međunarodne poljoprivredne asocijacije. Cilj seminara je okupiti znanstvenike i oplemenjivače iz više europskih i azijskih zemalja radi razmjene rezultata i iskustava stečenih u proizvodnji ozime pšenice. U Osijeku se danas okupilo oko 40 sudionika seminara iz 10 zemalja Europe i Azije. Nakon današnjeg osječkog programa, sutrašnji seminar održat će se u Mađarskoj. Po završetku natjecateljske sezone 2018-2019. u kojoj je ostvaren najbolji rezultat u povijesti plasmanom na peto mjesto Premier lige, vodstvo košarkaškog kluba Vrijednosnice Osijek produžilo je ugovor sa splitskim trenerom Domagojem Kujundžićem do svibnja 2023. Kujundžić je preuzeo trenersku palicu osječkog kluba polovinom siječnja, te je u naredna 4 mjeseca stvorio homogenu i perspektivnu momčad u kojoj su iskočili slovački internacionalac Mario Iring kao prvi asistent, drugi strijelac i treći najkorisniji igrač lige, te američki centar Abdul Malik kao prvi skakač i drugi najkorisniji igrač lige.
Kako je ovaj dvojac nemoguće zadržati, vodstvo brokera već je krenulo u obnavljanje momčadi za iduću sezonu. U tom smislu već je potpisani ugovori s 18-godišnjim bekom, Osječaninom Frankom Filipovićem, te povratnikom u klub, 25-godišnjim krilom Robertom Kujundžićem. Tijekom ljetne stanke očekuje se još igračkih dolazaka i odlazaka. U četvrtak nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimicu s povremenu kišu. Na kopnu će puhati slab u Slavoniji i povremeno umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 8 do 12, a najviše dnevno u većini kopnenih predjela između 10 i 16 Celzijevih, u istočnoj Slavoniji i malo više.